Prije dva mjeseca, točnije 19. svibnja ove godine, iz gradske uprave stiže priopćenje kako je održan sastanak u uspostavi međunarodnih letova. Na istom je sastanku dogovorena marketinška strategija kojom će zajednički nastupiti grad Dubrovnik, turistička zajednica grada Dubrovnika i zračna luka Dubrovnik, a sve s ciljem poticanja avioprijevoznika na uvođenje linija za Dubrovnik. Gradonačelnik je stoji u tekstu na službenoj internetskoj stranici gradske uprave najavio kako je grad Dubrovnik spreman putem marketinške kampanje sufinancirati letove za Dubrovnik u iznosu od 14 milijuna kuna. Nešto kasnije u izjavama i pokaže kako novac ne dolazi iz gradske, već državne blagajne. Dakle, Ministarstvo turizma Republike Hrvatske, Hrvatska turistička zajednica također kao dva krovna tijela su pokrenuli jedan zajednički program udruženog oglašavanja putem kojim će se izdvojiti značajna financijska sredstva prema jedinicama lokalnih samouprava. Hrvatskoj turističkoj zajednici poslali smo upit o promotivnim aktivnostima u suradnji s gradskom zajednicom i odgovorili su nam kako će HTZ za TZ grada Dubrovnika izdvojiti 26.262 kune. Isto toliko daće i Dubrovačka turistička zajednica, dakle ukupno 52.524 kune. Većim se iznosima, dakle lokalci, mogu nadati tek nakon što se i službeno sastavi nova vlada. Dotad su, kaže za DUTV direktorica turističke zajednice, zaduženi tek za sastavljanje operativnog plana. I mi smo načelno s kompanijama razgovarali, dogovarali, međutim nikakve obaveze, naravno, dok ta sredstva ne stignu, nismo preuzeli. Na pitanje jesu li prerano najavili 14 milijuna kuna za koje i ne znaju ni kad će ni hoće li stići u grad, direktorica kaže kako je takva bila procedura. Bilo je svakako pozitivno najaviti jednu dobru vijest kojoj se, evo, nadamo i očekujemo svakako da će se i realizirati. U kontaktu su s aviokompanijama i u procesu izrade ugovora, ističe Hrnić, no postavlja se pitanje je li kraj srpnja zapravo previše kasno za planiranje. Iz TZ-a ipak očekuju povećanje u broju turista i najavljuju nove aktivnosti s tim ciljem. Upravo smo sada počeli razmišljati o jednoj novoj kampanji za domaće tržište koja bi ponovno uključivala i neke popuste pogodnosti koje bismo možda malo ovaj puta i proširili za jesenski period upravo. Također ono čemu trenutno razmišljamo i vjerojatno ćemo donijeti takvu odluku da i Good Food Festival prebacimo za 9. mjesec. Na 18. sjednici turističkog vijeća na kojoj je i predstavljena kampanja Dubrovnik ne ide nikamo, već čeka na vas, odlučeno je kako će se plaće zaposlenicima turističke zajednice smanjiti za 15%, a direktorica Ana Hrnić dobila je obvezu da do 1. lipnja turističkom vijeću dostavi prijedlog nove sistematizacije radnih mjesta i reorganizacije rada turističke zajednice grada Dubrovnika. Preliminarni prijedlog nove sistematizacije je prezentiran turističkom vijeću. Postoji još neki možda prostor za neke manje korekcije, ali načelno je to prihvaćeno, tako da, ali dogovorili smo se da ipak sa realizacijom krenemo od jeseni. Pa možda ćemo raditi na principu da se neki odjeli spoje, ali evo kažem još, to je neki ovako preliminarna neka ideja, prijedlog, pa vidjet ćemo. Plaće u TZ-u ostaju za 15% niža, o smanjenju broja zaposlenih za sad se ne razmišlja. Kraj je srpnja, u gradu je oko 6000 gostiju, a novca za ulaganje u kampanje i privlačenje gostiju za sad nema. Ostaje pitanje je li se moglo više i s lokalne i s nacionalne strane. Dodajmo kako smo od HTZ-a zatražili podatke i o marketinškoj kampanji sa županijskom turističkom zajednicom, o čemu ćemo izvijestiti javnost u sljedećim danima.